Među najtežim prometnim prekršajima su oni koji direktno u opasnost dovode druge sudionike u prometu, nedopuštena brzina i vožnja u alkoholiziranom stanju. Zato su i česte kontrole u prometu s naglaskom upravo na te prekršaje. U prošlom tjednu razlog za zabrinutost bili su brojni vozači koji ograničenja nisu poštovali. Sankcionirano je 95 vozača koji su počinili prekršaje nepropisnih brzina. Od toga najveća brzina koja je utvrđena na autocesti bila je 193 km na sat, a u naselju 107 km na sat. Također je sankcionirano 30 osoba koje su upravljale vozilima pod utjecajem alkohola. Posebno zabrinjavaju vozači s više od 2 promila alkohola u krvi. Najveća koncentracija alkohola očitana je u organizmu bicikliste, a iznosila 2,51 promil. Očekivano veći broj alkoholiziranih vozača bio je tijekom vikenda, u noći sa subote na nedjelju. Kažnjeno je 14 vozača, a čak trojica su bili iznad 2 promila. U Slavonskom Brodu kod 2 vozača osobnog automobila u dobi od 40 i 44 utvrđene su, odnosno očitane, koncentracije alkohola u organizmu u iznosu od 2,23 promila i 2,39 promila, dok je u organizmu bicikliste 48-godišnjaka u Novoj Gradiški očitana koncentracija alkohola u iznosu od 2,35 promila. Dakle, policija je sve alkoholizirane vozače isključila iz prometa. Oni su zadržani u policiji do otriježnjenja, a podnesene su i prekršajne prijave. Koliko je ovo ozbiljan problem, govore podaci za prošlu godinu. Tijekom 2016. godine na području policijske uprave se dogodilo 157 prometnih nesreća koje su počinjene pod utjecajem alkohola. Iako bi sigurnost u prometu trebala biti dovoljan razlog za odustanak od vožnje u alkoholiziranom stanju, neke će na to natjerati samo visoka kazna. Novčanom kaznom u iznosu od 1 do 3000 kuna također će se kazniti vozač i instruktor vožnje ukoliko u organizmu se očita koncentracija iznad 0,5, dakle do 1 promil. Novčanom kaznom od 3 do 5000 kuna kaznit će se vozač i instruktor vožnje koji u organizmu ima 1 do 1,5 promila alkohola, a iznad 1,5 promila kazna je 5 do 15000 kuna za vozača i instruktora vožnje, odnosno kazna zatvora do 60 dana. Uz novčanu kaznu ide i oduzimanje vozačke dozvole od 3 do 12 mjeseci, a u slučaju vožnje pod zabranom i do 2 godine. Kazne su još i veće za vožnju pod utjecajem droga. Od 5 do 15.000 kuna, odnosno kaznom zatvora do 60 dana, također će se kazniti vozač i instruktor vožnje ukoliko u organizmu ima droge, odnosno lijekova, koji utječu na psihofizičko stanje, odnosno na zapravo sposobnost upravljanja vozilima. Nesavjesni vozače sami građani kaznili bi još i oštrije. Treba oduzeti dozvolu, ne kaznit samo. Pogotovo ovima koji voze aute koje ne bi trebali voziti kubikaže, mislim, gdje nije dozvoljeno ući. Luduju u stvari, izživljavaju se. Kogod pije, samo što više da plate. Da bi trebali biti velike, to je sigurno. Da. Jer oprez u prometu je vrlo bitan. Najoštrije kazne su kod recidivista, koji su nakon ponovnog počinjenja odmah dovedeni na prekršajni sud i nakon saslušanja izrečena im je kazna zatvora.